Aha. Snimaš? Gleda uvijek. A trči tam. Ha? Aha. Provjerite imate li zrak. Provjerite imate li zrak. Na koliko treba biti? Na jedan? I meni na jedan. Na jedan treba biti. Jasno. U mene na jedan. Jedan. A šta ovo radi? Ha? Ovo radi. To, ne... to ništa to. Od koč pušku. Pa, puška iz leđa. Ja ću sad onda pozao. Ja idem isto. Isto je sve. Isto. Pa da. Puške iz leđa sas. Malo se stisnuti, malo se stisnuti. Markini za leđa, sve set! Ne, san. Čekaj, ćemo ti koč. Da. Koč, logično. Stisnuti se malo, stisnuti se malo. Stisnuti se još, tako. Sve set! Go, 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 go! Pogođen! Nemoj to budući niš tu. Betki, sad čuvajte, pucajte, ja vam ode od gore vam. Ste čuli? Pogađanje na hrče! Čuvaj, čuvaj. Pogođen! Ekipa je pobjedla, gotovo! Ko je pobjedio? Pobjeda naša, bravo dečki! Mi! Daj mi pušku, daj mi pušku odmah. Znači kako u području. Ko je meni pogodio? Dečki. Bek ću javiti masku. Neko mi skira glavu. Gdje su moji rukavice? Ko će rukavice?